Da nisi tako bezobrazna, bila bi se i udala. Nije čudo da te nitko nije htio. Kaj si to rekla? Ja da sam bezobrazna? Ti prostača jedna! Ja prostača? Pardon, Mina. Ja svoju ženu ne dam vređati. Puno nije vredna, ali vređati je ne dam. Može doći jedino iz uma Kreše Golika. Danas ćemo govoriti o Kreši Goliku, hrvatskom redatelju koji je ostavio poveći opus iza sebe. Od reklama i TV serija do nastavnih i TV filmova, Golika svakako možemo smatrati značajnim autorom. No ipak, izdvojili smo nekoliko najznačajnijih igranih filmova. Plavi devet. Ujedno i Golikov redateljski prvijenac. Ovaj film je i prvi film takozvanog lakšeg žanra koji je doživio fenomenalan uspjeh ne samo u Hrvatskoj, nego i u cijeloj ondašnjoj Jugoslaviji. Film je privukao gledatelje spojem humora i nogometa, ali je i svojim sadržajem i intencijama izrazito didaktično i odgojno djelo. Ako igra u jedinstvu, ne može igrati u Dinamu. Je li vam sada jasno? Djevojka i hrast. 1955. godine pojavljuje se kao možda i prvi hrvatski igrani film koji svojom cjelinom, a ne samo parcijalnim vrijednostima, želi pripadati sferi umjetnosti i može biti podvrgnut njezinim kriterijima. Radi se o djevojci Smilji bez ikoga svoga, igra Tamara Marković, koja svu ljubav što ju je svijet njoj uskratio prenosi na slabašno stablo hrasta. Tko zna kako izniklo u samome kamenu. Međutim, u razvoju radnje ima podosta melodramatike, stanovitih nelogičnosti i isforsiranih sukoba. Neki tvrde da je Djevojka i hrast svojom stiliziranošću, ali i ukočenošću, korak unatrag u odnosu na Plavi devet. Pauza. Od sredine 50-ih Krešo Golik je bio na crnoj listi zbog naknadno otkrivenih političkih grijeha iz mladosti, te si tijekom prisilne stanke zbližio sa Brankom Bauerom, kojem je radio kao pomoćnik režije. Snimio je i nekoliko kratkometražnih filmova koji će u riznici hrvatske filmske umjetnosti ostati zapamćeni kao vrhunska ostvarenja socijalno angažirane dokumentaristike. Najpoznatiji su Od 3 do 22, 1967. Šest koraka do svjetskog rekorda, 1967. Dve mame i dva tate. Draško! Djeco! Ajdemo! Novu fazu svog igranog opusa započeo je filmom Imam dvije mame i dva tate 1968. koji je bio sasvim različit od prethodnih. Pošao je od spretno strukturiranog scenarija kojeg je napisao sa splitskom književnicom Mirjam Tušek. Golik je Imam dva mame i dva tate realizirao kao finu i blago ironičnu grotesku o situaciji djece rastavljenih i ponovno vjenčanih roditelja. Ali tate, rekao da nije baš pravi. Zoran ima samo drugog tatu. Pa ja imam drugog tatu. To je nešto drugo. Đuro igra se s Draškom i nema ga ljutiti. Nadalje, kod njega je u prvome planu situacija te djece, koja je prikazana bez plačljivosti i raznježenosti i s profinjenom osjetljivošću za krhkost njihove psihičke strukture. Crta koja je pogođena u sridu. Režijski besprijekorno vođen, žanrovski funkcionalan, glumački superioran s kreacijama Fabijana Šovagovića, Relje Bašića i Mije Oremović, film je posebno razgaljivao gledatelje odlično ostvarenim likovima djece koje je Golik znalački odabrao i nenametljivo upućivao u njihove uloge. Golik se triumfalno vratio u kinematografiju osvježavajući realizam s puno humora i ironije. Đuro, daj da ja probam! Tko pjeva zlo ne misli. Film koji je u anketama o najboljim hrvatskim filmovima posljednjih desetljeća redovito zauzimao prvo mjesto, Tko pjeva zlo ne misli, zasigurno je njegovo najpoznatije djelo. Krajem 1970. novi film Kreše Golika postao je najveći fenomen u zagrebačkim kinima.
U nekoliko mjeseci prikazivanja skupio je 220 tisuća gledatelja. Bio je to rekord koji ni jedan hit do tad nije uspio postići. Publika je bila oduševljena evociranjem starog Zagreba na velikom ekranu i njegovim ritualima, nedjeljnim odlascima na izlet, Samoborčekom, vožnji kočijom po Maksimiru i zadržavanjem na tamošnjem Vidikovcu, uživanjem u štrudlama i vinu koje bi se donosilo iz obližnje gostionice te u još koječem. Noćas ću, dragi, tebi šaptat nježne riječi. Noćas ću tebi reći koliko te ljubim ja. Tu divnu noć za ljubav Bog je nama da, jer on je dobro znao. Krešo Golik povukao je hrabar potez kada je za glavne uloge odabrao glumce koji nisu imali iskustva pred kamerama. Franjo Majetić kalio se u Varaždinskom kazalištu, a sopranistica Mirjana Bohanec imala je tek manju ulogu u filmu Fadila Hadžića, Tri sata za ljubav. Zvijezde poput Relje Bašića i Mio Remović igrale su potpuno izvan svog faha. On uglađenog zavodnika, a ona zamornu usidjelicu. No u cjelini je to očito bila kombinacija koja je upalila. Perice, ljudi su svinje. Nemoj nikome otvoriti svoje srce. Neću, tata. A smije se sutra igrati s tom sabljom. Ti si mali bedak. Priča je izložena iz perspektive malog Perice, Žganec. I upravo iz tog pogleda, dječjeg nevinog pogleda na odrasle, film crpi većinu svoje humoristike na svjež i zabavan način. S ova dva igrana filma, Golik se nametnuo kao redatelj vrhunske klase i jedan od najkompletnijih filmskih stvaralačkih ličnosti u hrvatskoj kinematografiji. On je redateljsku izvrsnost iskazao u različitim žanrovima, tako da je u prvome redu poštivao odrednice odabranog žanra, a da je uz to pružao dokaze o vlastitom, blago posmješljivom, ali uvijek pozitivnom opredjeljenju spram ljudi i njihovih životnih tjeskoba. Uostalom, on je uvijek sa svojim filmovima bio na neki način nedvojivo uklopljen u vrijeme kada su oni nastali, odražavajući sve preokupacije pa i zablude dotičnog povijesnog razdoblja. Golik je i jedini autor koji je aktivno djelovao u svim razdobljima poratne hrvatske kinematografije. On je jedini od redatelja igranog filma iz vremena državne kinematografije koji poslije nije definitivno otpao, nego se ponovno javio, doduše nakon nametnute dulje stanke. Iznenadivši djelima u kojima se legitimirao kao zreo autor kinematografije koja se više nije mogla pravdati neiskustvom. Draga tebi šaptat nježne riječi.